Hvala što ste uključili na moj kanal. Evo, u ovom videu ćemo vidjeti video koji je snimala cura koja se nalazila u Bembari. Bembari, kako su je oni nazvali, koja je sletila kod čazmeje. Njih petero se izlomili su se kod pasi. Snimam ovako jer je i taj video sniman ovako. Ne znam, u mene televizija stoji i ostale snimam ovako da bi dobio full sliku, ali 99% ljudi snima ovako, ne veze, evo razradit ćemo taj video. Drago mi je što sam u jučerašnjem videu, vidjeći prizor i slike, točno uspio pogoditi koliko je vozio. Naime, vidit ćete u videu koliko je vozio, ali oni koji su gledali moj video, vidjeli su moju procjenu, nisam bio u posjed ovoga videa. Dobili smo tek ovaj video moje WhatsApp grupe, ako se neko želi priključiti u WhatsApp grupu, stavit ću link dole u opis. U WhatsApp grupi 4-5 ljudi mi je poslala ovaj video, cura je to na svoj live Instagram objavila, urlanje u autu, bili su naravno pijani i napušeni vjerojatno, objavila je to u svom Instagramu. I kad je ona to mogla staviti, ono, jel, zašto mi sad to ne bismo podijeli, da vidite idiote kako voze. Točno sam kako sam onako procijenio sam. Dobro sam procijenio, pogledajmo. Stravičan prizor jutro se oko 7 sati šokirao mještane Gornjeg Draganca, nedaleko Čazme. Smrskani automobil splitskih registracija zbog velike brzine i mokrog kolnika izletio iz zavoja. Prevrnuo se pa zabio u ogradu obiteljske kuće. Dva su bijela iz auta, biti nisu mogla van, vozač i suvozač. Jedan je bio tu na grabi kod bandere. Mada dama je bila kraj trampolina dječjega, sjedila i vikala jesu li živi. A peti dečko je bio u onom kamenjaju tamo, znači kod boja. Ležao je isto nepokretan, nismo znali da li je živ ili ne. Četvero ozlijeđenih mladića hitno je prevezeno u opću bolnicu Bjelovar, dok su 15-godišnju djevojku morali prebaciti u Zagreb. Ajmo prići na sliku po sliku događaja. Ovo je prije samoga slijetanja, 160 km na sat vozi. Nalazimo se dakle u autu koje će za 17 sekundi sletiti. Dakle, dolazi desna krivina, Lola ulazi sa 160 u tu krivinu, ulazi u nju desnu krivinu i sad prelazi na lijevu stranu, nalazi se na lijevoj strani, sječe pijan krivinu i od odgo nailazi kamion. Pogledaj, obratite pažnju kod ovoga stabalca, ovoga mirusnog, od odga nalazi i sad se vidio je kamion i sad se prošao je krivinu i vraća se desno. Vraća se desno, kolnik je sklizak i sad je on prošao kamion, ali ga zanosi, auto mu zanosi lijevo. Sad ćemo pogledati video. Dakle, voziti pijan po mokrom kolniku 160 kroz selo nije nikakvi problem. Ovo je sam stavio od par puta ovu sekvenciju. Dakle, obratite pažnju, 160 vozi, obratite sad pažnju kako vas zavrće rukom na desno. Prelazi na lijevo, prelazi na lijevu stranu, komplet sa 160 ide na lijevu stranu, dolazi kamion i on se vraća natrag i onda dolazi do onoga što smo vidjeli. Dakle, pilot vozi 160 u desnu krivinu, sječe lijevo krivinu, vozi idealnom linijom, dolazi do zanošenja i ostalo smo sve vidjeli. Vozi idealnom linijom, nailazi kamion, on želi da se vrati u svoju traku, to naravno ne uspijeva i dolazi do prevrtanja. Pri ovoj brzini se inače gine, ovo je bio rezultat toga, svi su izlomljeni, polomljeni u bolnici, teško ranjeni. Koja kazna ovdje može biti adekvatna? Nikakva, ne postoji kazne jer ovdje se je normalno trebalo izginiti. Ovo će se događati u budućnosti, koja je poruka? Nikakva, jer mladim ljudima ne može se ništa objasniti, oni su pametniji od nas sviju.